Prve Hrvatske rukometne lige za muške utakmicu lokalnog derbija u kojoj će se sastati rukometni klub Hrvatski dragovoljac iz Dugog Rata i domaćin RK Split iz Splita. Evo i današnjih sastava za goste sa brojem 1 Josip Boštančić, sa brojem 2 Filip Pranić, sa brojem 3 Mislav Plazivac, broj 5 nosi Hrvoje Jakević, broj 7 Bernard Jelčić, broj 8 Jure Klarić, broj 13 je Milivoj Kaštelančić, sa brojem 14 Jakov Kutleša, sa brojem 15 Marko Maleničić, sa brojem 16 Mirko Čondić, broj 17 Ivan Kaša, broj 18 Matej Potomnjak, broj 21 Marin Grgar, broj 23 Ante Lukasović, broj 24 Matej Jakeljić i broj 32 Matej Glavaš. Na klubu su kao službeni predstavnik Ivan Pević i trener je Marin Stipičić. Evo i sastava domaćina. Sa brojem 1 Antonio Tutić, sa brojem 2 Marin Marić, sa brojem 3 Luka Garić, broj 4 Love Škarica, sa brojem 5 je Ivan Trebodić, sa brojem 6 Leon Pavlović, broj 7 je Mario Mišević, broj 8 nosi Sandro Zurović, sa brojem 11 na leđima Petar Pivac, broj 12 Ivica Šimić, broj 13 Ticijano Merhan, broj 14 Ante Gale, broj 15 Zlatko Marinković, broj 17 Kristijan Cvjetković, broj 18 Duje Maretić i broj 19 Mislav Nadinić. Na klupi domaćina su službeni predstavnik Dragan Manišević, trener Siniša Makota, pomoćni trener Željko Bosnić i fizioterapeut Marin Ulić. Današnju utakmicu sudit će suci iz Metkovića i to Ivica Kaljević i Mile Eraja. Nadzornik sutraka je Anto Josić iz Zagreba.
Prvi pogodak na utakmici, slijede za goste Ivan Kašan. Prva Šimića, zbog iskidanog presa, igrač domaćina je promijenio broj, Marin Marić je sa brojem 22, jer po pravilima ne smije imati iskidan dres. Opomena za igrača Jokić za broj 15, Marko Ameničić. Pogodak za goste, sa brojem 15, Marko Ameničić. Prvi pogodak za Split, strelac Mislav Nagnić. Prvo uključenje na utakmici zaslužio je 2 minuta Sandro Dulić. Sedmerac za goste i bavi Mislav Plazivac. Ali Ivica Šimić, njegova druga obrana.
2-3, Matej Jakević. Opomena za igrača za broj 18 u gostujućem sastavu Matej Pocrnjak, sedmerac. Prijelac iz Crnjenka, Leon Pavlović. Opomena Ivan Prevotić. Povrh za Split Ivan Prevotić. To treba! Pogoda Petar Bivac. Prijela za goste Ivan Kaša. Centri del Splita, dove comandano Mislava Ninića.
goste i isključenje Sandra Zulića. Isključenje Kajuša Jakević. Mislava Mladenića, a žuti karton za Juru Klarića. Isključenje za Petra Filca. Pogledam Mislav Lazivac. Leone, sam, Leone, ajde! Manje u prišanom napadu Leon Pavlović. Sad će doći. Moj aslan. Opomena za Marina Marića. Sandro Zulić. Ne daj da ti Pivca guraju, treba! Mislav Lazivac. A oni daju
Josip Božarčić. Četvrti pogledak Mislava Mladinića večeras. Tuša su prolazile pa mi je skočilo sve. A jebam u Bog oči više i prolaže. Imate tamo proći koliko god hoćete vi tuda najviše. Izvođač Mislav Mladinić. Neuspješan.
Još jedna obrana Ivice Šimića. Ukupno 5. Ivan Kaša, njegov treći opomena za Antu Galu. Pogoda za Split, Ante Gale. Pogoda za goste, Filip Tranić. Nije to problem, mora biti nešto. Time out, Hrvatski Dragovoljac.
postigao je Matej Jakelić, njegov četvrti večerak. Dva minuta isključenja za Juru Planića.
Trenera pritvodi Crven 6, Jan Pavlović. Uspješan. Četvrti pogodak Pavlovića večeras. Prvo polovreme je završeno 13-13. U prvom polovremenu najviše pogodaka je kod Splita optimistu Leon Pavlović 4 i Istanani 4. Ako gostili drugog vrata, Matej Jakelić sa branim 24, 4 pogodka i Ivan Kašar sa branim 17, 3 pogodka. Equipa Nervosa, competenza a favore.
bila stvarno izgledlađiva, četvrti pogodak večeras. Drugog večeras Ivana Prekotića. Dobra, ja chyba poznaczyłся. Ivica Šimića. Malo sreća za Eure i u pomoć Statire i Josipa Bosančića. Šesti pogodak večeras. Marin Marić. Evo puta uspješni Kazimaka Ivica Šimić. Treći na utakmici večeras Marin Marić. 2 minuta isključenja za Marka Maleničića. Za broj 24 pogodak Natalija Kejlić.
Sedmero za Split. Uspješni od Ivana Pavlovića, Josip Bosančić. Dwa minuty opóźnienia za Ivana Tregovića. Još jedan put uspješan Ivica Šimić. Pogodak Leon Malović.
uspješan za brojem 15 Marko Maleničić. Ovim pristupom će izgubiti Marin Marić. Sad svak hoće da igra forsira. Šta ću ja? Da su se vidjeli slabo, ali nešto drugo. Pusti ga tu jebote, zatvara. Evo ti ga sam, ti je jebem ti. Budi lakšo znam. Ovo je za Hrvatske Dragovolja, protiv Matej Andrejević, njegov 6. večera. Pogodak Mario Ivanišević. Ostalo će sve. Dva minuta isključenja za Juru Klarića. Onda lijepo, to je problem što oni igraju svakih za sebe. Oni su igraju u obranu. Slušaj, treba se ovo je drugi. Eno.
Još jedna obrana Josipa Bozančića. Ja snimim, onda ću ja isključiti. Postigao je sa brojem 24 Mateja Kelić. Ovo je 7. pogodak Mateja Kelića na večerašnjoj utakmici.
Sedmerac za Hrvatski dragovoljac. Izvođač sa brojem 24 Matej Jakelić. Još jedan uspješni od Luka Simića. Srednji pogodak Mislava Mazivata. Evo i peta pogodka Marina Marića. A to nije sustav nikada ništa bez poreza. Pusti ga. Time out. Hrvatski dragovoljac.
Treći pogodak Ivana Drevetića. Obranu! Drži ga! A počne u obrani! Obranu! Tako je! Dođe balu! Kaj je ovo sad tu? Pa daj se, vada se obranu! Bravo, bravo Šinjo! I na obrana Šimića. Bila je ovo 13. obrana Ivića Šimića večera. Ajde, stisni! Bravo, ajde! Ajde, brže! Četvrti pogodak Ivana Drevetića. Ajmo! Ajde, obranu! Stisni obranu! Drž ga! Staj sa svijeta! Ajde, koji, ti nemoj meti. Stisni! Počne u obrani! Ruka! Ruka gori! Ruka! Evo ti ga samo! Josipa Bosničića. Njegova 12. večera. Hrvatski dragovoljac, osmi pogodak Mislava Klazinata. Drevetić.
Sidi! Alo! Još! Alo! Zbog trećeg isključenja na 2 minuta. Crveni karton za Sandra Đulića. I još jedna obrana Domačića, Josipa. I obrana Šimića, pogleda na 26-24, najbolju tehniku bili u gostiju 8 pogodaka Mislav Platiman, 8 pogodaka Mate Jakelić, kod domaćina 5 pogodaka Marić, Prevodić i Pavlović. Golmani su bili na visini zadatka, 15 obrana Šimića, 14 obrana Bosančića. Čestitamo gostima na pobjedi. A prijateljima malog nogometa samo da kažemo da sada će nastupiti Splitom i Alumnus.